Ko je taj što vratio naš... Ja se isto zabrinuo za te. Dođite, Biljane, ja ne imam stvarno. Danas ćemo malo porazgovarati s građanima, građankama i građanima Osijeka, mog rodnog grada, mog grada u kojem živim i koji nastojim uvijek u svojim inicijativama obuhvatiti, imam ga uvijek u mislima i nastojim uvijek osvjetlati obraz našega grada. Pomoć nezaposlenima, dakle. Nadalje, stanovanje kao tema koja je poprilično skočila u zadnjih nekoliko godina na toj ljestvici. Zdravstvo, nakon toga zaštita okoliša i obrazovanje. Ja ću se osvrnuti na ovih nekoliko glavnih tema, reći što smo do sad radili, što ćemo u budućnosti raditi, kako bi građani zapravo znali kada biraju što točno biraju, jer smo se mi u Europskom parlamentu itekako dokazali kao oni koji rade ono što govore. Bitne, budući da divljanje cijena nekretnina kroz povijest se pokazalo da je usko povezano sa velikim nadolazećim krizama. Djelovati na vrijeme kako bi konačno malo se zaustao rast cijena na tržištu nekretnina i kako bi se ljudima olakšala kupovina u prvom redu prve nekretnine. U Hrvatskoj, nažalost, cijene nekretnina i dalje imaju trend rasta, dok taj trend u EU sada ide ka laganoj stagnaciji, međutim, kod nas još uvijek su cijene enormne, ste država članica. No, to što hrvatski građani se okreću u EU govori u prvom redu u prilog činjenici da se iz istraživanja u istraživanje dokazuje da hrvatski građani daleko više vjeruju europskim institucijama nego hrvatskim.